Nakon 10 godina mandata predsjednika Mesića i njegovih susreta s građanima uz kavu, došlo je vrijeme s predsjednikom na koncert. Nakon obećanja predsjednika Josipovića, šibensko je kazalište dobilo nakon 30 godina novi koncertni klavir. Na predsjednikovu je inicijativu Institut hrvatske glazbene industrije pronašao sponzore za donaciju vrijednog glazbala. Na večerašnjem humanitarnom koncertu prvi će na njemu zasvirati Šibenčanin Maksim Mrvica. Novi je klavir zasjao na pozornici HNK Šibenik 3 mjeseca nakon predsjednikova obećanja. Na njegovu su inicijativu prikupljene donacije za kupnju 50.000 eura vrijednog glazbala. Pa evo, nastojim naravno uvijek održati obećanje. Klavir je tu. Drago mi je da će prvi koncert biti upravo koncert Maksima Mrvice, koji je jedan od naših najistaknutijih pijanista, Šibenčan, koji je napravio i veliku karijeru izvan Hrvatske. Predsjednik i slavni pijanist poznaju se još s Glazbene akademije, gdje je profesor Josipović studentu Mrvici predavao harmoniju. Student je u međuvremenu nadmašio profesora, pa Josipović nije želio zasvirati uz šibenskog virtuoza. Klavir je izvrstan, jako ga je ugodno svirati. Pa eto, meni je isto izuzetno zadovoljstvo. Nakon 30 godina dobijamo novi klavir. Ja sam u ovoj dvorani na tom starom klaviru od 9. godine, tako da baš sam se radovao i zahvaljujem predsjedniku na tome. Posebno je zahvalio profesorici Jeli Brešan, šibenskoj književnici, supruzi pisca Ive Brešana, koja je organizirala ovaj humanitarni koncert, kao i velik broj njegovih nastupa na početku karijere u sklopu projekta Šibenik Metropola mladih. Sad je jedna situacija da je jedna mala djevojčica bolesna i taj će prihod ići prvenstveno toj djevojčici, a onda možda nešto i tim studentima glazbe koje on želi pomoći. Klavir je sjajan, a o pijanistu da ne govorim, još sjajniji. Šibenčani su s predsjednikom bili na kavi, a večeras će prvi put i s predsjednikom na koncert, što će postati tradicija, kažu iz ureda predsjednika, te najavljuju nove humanitarne koncerte diljem Hrvatske.